Kad netko kaže proljeće u vrtu, zamišljamo savršene gredice, sunce, cvijeće i miris bilja. Ali za nas vrtlare realnost je malo drugačija. Proljeće znači više zemlje pod noktima i puno odluka koje donosite u hodu. Što ostaviti, što maknuti, gdje što posaditi i kako si ne zakomplicirati sezonu već na samom početku. Zato ću vam danas pokazati kako sam planirala svoj vrt ove sezone. Od pripreme tla, rasporeda gredica pa sve do konkretne sadnje. Ne po knjizi, nego onako kako to stvarno funkcionira u vrtu. Sve počinje s osnovom. Rano proljeće iskoristila sam za temeljito čišćenje gredica od korova i nakon toga sam dodala kompost i pripremila tlo za sadnju. Bez tog koraka sve što radite kasnije je samo pokušaj da nešto uspije. Kad je tlo spremno, krećem s rasporedom. U ovim manjim gredicama radim bazu sa začinskim i ljekovitim biljem. U jednu sadim origano i kadulju, a u drugu opet kadulju i matičnjak. To su biljke koje koristim svakodnevno u kuhinji i za čajeve. Većinu ovih biljaka sam preselila iz drugog dijela vrta. I to je bitno napomenuti jer vrt nije katalog. To je stalna sadnja, premještanje biljaka i prilagodba. A tamo gdje su ove biljke bile, sad dolazi nešto potpuno drugačije. Na to mjesto sadim tikvice, ali grmolike sorte. Razlog je jednostavan. Želim biljku koju mogu kontrolirati jer u protivnom tikvice su biljke koje brzo preuzmu cijeli prostor. Zato sam birala sjeme tikvica sorte Dijamant, Bolognese i Soleil. Ali prava priča vrta tek počinje. Ovo je glavna gredica sezone i tu će ići i rajčice, paprike i patliđani čim budu spremni za sadnju. Za sad imam pripremljeno tlo i raspored, a sadnice čekam da još malo narastu i da se vrijeme ustabili. Uz rub sam posijala blitvu, nešto što stalno daje i ne traži puno. Između redova posijala sam suncokrete i uresnice, ne samo zbog izgleda, nego da vrt ima strukturu i život. S druge strane vrta ide potpuno drugačija logika. Krastavce ću posaditi uz rub gredice i vodit ću ih po mreži prema gore i to ne samo zbog prostora. Tu su luk, cikla, mrkva, razne vrste salata i ljutika. Kad krenu vrućine, ta sjena od krastavaca postaje ključna. Ovdje imam jesenski češnjak koji ću vaditi u lipnju. Listovi su se uvili što je pokazatelj neravnomjernog zalijevanja i da je tlo dosta zbijeno. Ali ostatak vrta je zdrav pa nemam brige za druge biljke. Nakon vađenja češnjaka ide nova faza, dodat ću kompost i posijati endiviju. Ovo je gredica za kulture koje bolje podnose hladnije uvjete. Nakon češnjaka u lipnju dodat ću malo komposta i posijati mahune. Treba napomenuti da ovo nije savršen plodored kao iz knjige, ali u praksi funkcionira. A sad krenimo na donji dio vrta. U donjem dijelu vrta gdje su prošle sezone rasli začinsko i ljekovito bilje, tikvice sadim ciljano. Kompost i gnojivo idu samo u rupe gdje sadim. Ovaj dio vrta nije ograđen i to ima posljedice. Tijekom zime srne su oštetile luk i vidi se da se teško oporavlja. I tu sam donijela odluku da ga ne spašavam, već sam gredicu očistila, popljevila i u tom dijelu posadila mahune. U vrtu ponekad treba znati odustati i ne gubiti vrijeme na nešto što se spasiti ne da, a posvetiti se nečemu što ima smisla. A očito ću se na ovom dijelu morat više posvetiti zaštiti biljaka od divljači. Ovo nije savršen plan na papiru. Ovo je vrt koji se prilagođava i tlu i vremenu i stvarnim uvjetima. I upravo zato funkcionira. Svaka gredica ima svoju ulogu, a kroz sezonu će se još mijenjati i prilagođavati. Hvala vam što ste bili s nama u ovoj vrtlarskoj radionici i zapamtite, vrt nikad nije gotov, samo ide iz faze u fazu.